Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jadi bjeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, dobar dan, lijep pozdrav, dobrodošli u emisiju Mladi u centru. Moje ime je Valentina Gambiroža, odnosno ja sam Roža. Danas kao goste vam predstavljam Melitu Spahić-Bezjak i Marinu Trpčić iz Freedance-a Karlovac. Sure, dobrodošle, bok. Bog, dobar dan, hvala lijepo na pozivu i lijep pozdrav svim slušateljima i slušateljicama. Pozdrav i od mene. Cure, pa prije nego što krenemo na ove ozbiljne teme i na projekte što radite i provodite, udruga Freedance, čime se bavi u Karlovcu? Osim što samo ime kaže, ali dajte vi nama par detalja. Pa udruga Freedance osnovana je s ciljem promicanja suvremene plesne umjetnosti i djelujemo na 4 područja. To su edukacija i kreativnost djecom, mladima i odraslima. Organiziramo i provodimo jedan ono vrlo važan projekt, a to je Festival suvremenog plesa i izvedbenih umjetnosti Karlovac Dance Festival, već 8. po redu u gradu Karlovcu i Karlovačkoj županiji. Produciramo suvremene plesne predstave, profesionalne i amaterske, i partneri smo i suradnici hrvatskim i nacionalnim organizacijama u izvedbenim plesnim projektima kao partneri i suradnici isto na radu na plesnim predstavama koje radimo u Hrvatskoj, a distribuiramo i po Hrvatskoj i inozemstvu. Znači li to, curke, da vi obje plešete? Pa ja još ne plešem, nadam se još nisi zaplesala, Marina. Da, jer odnedavna sam u udruzi, ali evo u ovom trenutku bavim se administracijom i radim kao koordinatorica na projektu koje ćete sad vjerovatno predstaviti i najaviti. Naravno, evo, predstavit ćemo zapravo danas projekt Otisnuti pokreti. Pa zapravo, Melita, molila bih tebe evo par riječi da nam kažeš o... Ime mi je jako lijepo, Otisnuti pokreti, ali reci nam o čemu se tu radi i kako se Freedance uključio u taj projekt. Pa Otisnuti pokret je stvarno ono prekrasan projekt i stvarno vrlo ono kreativna ideja i ono, evo, dozvoli mi ono samo da kažem, to je ideja inače od Aleksandre Podrebarac, koju je ona imala ovako već par godina na lageru, ju je držala lageru i nikako, evo, i desila se prilika i stvarno mi je drago da smo uključeni kao partneri u taj projekt. Znači, Otisnuti pokreti je projekt koji je ciljano za mlade od 15 do 25 godina, iniciran idejno od Carpe Diema. A dakle, Carpe Diem, udruga za poticanje i razvoj kreativnih i socijalnih potencijala djece, mladih i odraslih, provodi projekt s partnerima, a to su udruga likovnih stvaralaca Zaprešić i Centrum za plesnu i izvedbenu umjetnost Freedance i Gradski muzejom Karlovac. Isti projekt započeli smo 8. veljače ove godine, koji je EU projekt, dakle, kao što sam rekla, uključivanje mladih kroz umjetnost i kulturu, a projekt će trajati sve do 7. veljača 2019. godine. Ukupna vrijednost projekta iznosi 832.676,58 lipa, a projekt su financira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda u iznosu od 707.775 kuna i 10 lipa. Ok, sad kad smo izreferirali ono što moramo izreferirati, zapravo prije koju nedjelju nam je bila ekipa iz Zaprešića, bili su s nama ovdje Šimun i Irena i oni su nam malo pričali o radionicama koje oni imaju, znači keramike, skulpture i slično. Meni je to kao neka kvantna fizika, ali super je zvučalo kad su oni to prezentirali. A cure, koja je vaša uloga u ovom projektu?
Pa ja osobno sam izvoditeljica i voditeljica radionica suvremenog plesa i radit ću sa mladima, odnosno već smo počeli raditi. Počeli smo sa satovima suvremenog plesa i također ono što je važno za reći za sve radionice, a pogotovo za ove radionice suvremenog plesa, je taj kontinuitet rada od 9 mjeseci nakon kojeg ćemo... U 9 mjeseci se jako puno da napraviti, da, tako? Da, i to je ono, baš je to ono velika težina tog projekta od 9 mjeseci i neke edukacije i kreativnosti da bi ih se onda uvodilo i kroz razne alate suvremene plesne umjetnosti i u kreaciju završne predstave. Marina, reci nam ti, mogu ja ovako na ti, nadam se, odlično, super. Kako je to, ti si znači i baviš se administracijom, baviš se brojevima, kako je to kao neko ko se bavi brojevima gledat nekoga ko ispred tebe pleše i čaga dok ti zbrajaš svoje brojke i paziš na papire? Savršeno. Motivira li te to? Savršeno, ja strašno volim matematiku pa mi je to izvrsno, a uglavnom se bavim tablicama, sudionicima, korisnicima, pripremama za dokumentaciju, za izvješće i tako. Mislim da je to super. Inače, u udruzi funkcioniramo tako da nekako spajamo matematiku i umjetnost, plesnu umjetnost, to je vrlo popularno danas, zar ne? Uglavnom, u ovom projektu imam ulogu koordinatora i ono što je moj posao je komunikacija sa našim suradnicima na projektu. To je ono što možda isto ok da odmah spomenemo. Znači, sve radionice i naše plesne radionice i radionice keramos kulture i grafike su primarno namijenjene određenim ciljanim skupinama. Znači, osim što imamo korisnike primarno u dobi od 15 do 25 godina, mada su pozvani i oni ostali koji su nam dodatna vrijednost na projektu. Znači, imamo primarno programe za ciljane skupine korisnika socijalne skrbi, za korisnike koji su nezaposleni i za ostale, znači učenike i studente, prvenstveno jer je to ta dob od 15 do 25 godina učenika i studenata. Pa bih spomenula onda i naše suradnike, a to su Dom za odgoj djece i mladeži Banija, Centar za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor i u ovom trenutku imamo puno korisnika iz učeničkog doma Karlovac. U svim radionicama, znači radionicama keramos kulture i grafike i na plesnim radionicama koje vodi Melita, i tu su nam, moram reći, najaktivniji na plesnim radionicama u ovom trenutku korisnici doma Vladimir Nazor, pa bi se njima zahvalili jer dolaze i redoviti su na radionicama. A ono što nam je možda prilika sad u ovoj emisiji je da pozovemo svakako nezaposlene u dobi između 15 i 25 godina da nam se pridruže, jer nekako vjerujemo da da im projekt zbilja može donijeti i neku konkurentnost na tržištu rada, budući da je riječ o radionicama koje traju kroz 9 mjeseci. Oni će se, osim što će se dobro zabaviti, jer nažalost motivirati. Su nezaposleni, da, mogu se motivirati svakako i mogu im poslužiti te radionice, iskustvo i znanje koje steku na možda nekim budućim radnim mjestima, ono, neko će se zasigurno naći. A sigurno mogu i super izgledat, dolazi ljeto, svi znamo kako to kreće svake godine iz početka kad ide ljeto, ali Marina, koliko je teško koordinirati toliki broj ljudi? Je li to teško, je li to izazov ili je to nešto ono što ja to mogu, ja to imam u malom prstu? Pa svakako je zanimljivo i zabavno.
Nadam se nekako da ćemo možda imati i malo intenzivni rad s korisnicima od početka školske godine, jer sad trenutno baš nije zahvalno razdoblje, s obzirom da je kraj školske godine, ne možemo očekivati da imamo puno korisnika u ovom trenutku, čisto zbog toga jer doista imaju djeca obaveze sa krajem školske godine i eto, zapravo super je, ono, cijeli taj projekt je divan, predivan je, ti umjetnički programi i naši voditelji su toliko prekrasni, topli i divni da je, ja mislim da je propust svakome ko se ne pojavi. Pa zapravo ovo je baš ovako malo drukčiji projekt i zato vjerujem da to je ono što prosto Karlovcu po meni nedostaje, malo akcije, malo motivacije, malo umjetnosti, kulture, napokon da podižemo tu razinu. Ali curke, recite mi, gdje vam se osobe koje su zainteresirane mogu javiti da dođu na radionice, odnosno da sudjeluju? Gdje i kako vam se, gdje vas mogu naći, na koji broj da vas nazovu, što god, koju god informaciju da možete dati? Inače, radionice suvremenog plesa održavaju se u ateljeu suvremenog plesa na Korzu, na adresi Petra Zrinskog 15, i to danima ponedjeljkom i četvrtkom za one koji mogu dolaziti na radionice ujutro u terminu od 9 do 10, a oni koji mogu dolaziti popodne dolaze ponedjeljkom i četvrtkom od 17.30 do 18.30. Radionice keramo skulpture i umjetničke grafike održavaju se četvrtkom od 10 do 11.30 ujutro i popodne od 16 do 17.30 na adresi Mažuranićeva obala, vjerojatno. Nije obala? Mažuranićeva ulica. A, Mažuranićeva ulica, broj 6. Broj 6. Da. Da, vrijedno isto napomenuti ovog lokacije provođenja ovih umjetničkih radionica, a to je naša stara gradska zvijezda, što je bila i intencija nositelja i inicijatora ovoga projekta, i mislim da je svima izuzetno drago što se one održavaju u zvijezdi, te radionice. Super. Tako da dosta mladih nam sad dolazi, kad dolazi na radionicu, posjećuju i zvijezdu. Sad ćemo nekima, o tome malo popričati još nekima, u nastavku emisije. Da. Sada nam je gotov prvi blok, vrijeme leti, a ja ću vas još u sljedećem bloku malo više toga ispitati, baš me to zanima. Dragi slušatelji, još jedan put ponavljam, s nama su ovdje u prvom bloku bili Melita Spakić-Bezjak i Marina Trpčić iz udruge Freedance Karlovac. A ostanite s nama i nakon glazbenog broja, kada ćemo vam otkriti malo više informacija o tome kako da dobro čagate. Dragi slušatelji, evo nas u nastavku emisije Mladi u centru. S nama su i dalje Melita i Marina iz Freedance-a. Curke, dobrodošle još jedan put. Hvala lijepo. Hvala. Molim vas, pričali smo naime o radionicama, zapravo općenito o projektu Otisnuti pokreti. Melita, ti vodiš radionice suvremenog plesa, ali da, tako? Da, molim da. Te, opiši mi jednu radionicu suvremenog plesa, kako to izgleda. Pa oni su, nažalost nemamo kamere ovdje da te posnimim, pa prenesi nam to u riječi. Da, pa one su raznolike, svaki sat je osmišljen drugačije, a ono stvarno što je važno kod plesa, pogotovo kod suvremenog plesa, je to vlastito tijelo plesača. Znači, bilo kojeg izgleda, visine, tijelo osobe je stvarno važno u plesu, ali i osvještavanje dijelova tijela. Dakle, i kroz zagrijavanje, ali i kroz ciljane neke tematske zadatke, polaznici radionice osvještavaju svoje dijelove tijela kroz pokret za koje nisu bili ni svjesni. Znači, ono, plesom i samim radionicama potičemo mlade i na neko razmišljanje o svom tijelu u tom, u našem slobodnom životu. Kako koristimo geste u pričanju, kako koristimo geste u nekim institucijama, u školi, tako da stvarno je raznolik, osim onog nekog slobodnog improvizacijskog, ajmo reći, mladi to razumiju, tu riječ čagerskog dijela, ono, svi vole plesati i svi vole ovoga, danas mladi, mislim uvijek su mladi slušali određeni žan glazbe ili neki smjer, tako da, a plesna umjetnost je povezana i sa glazbom i sa drugim umjetnostima,
tako da u radionicama i kroz satove plesa stvarno osvještavamo tu povezanost pokreta, plesa i sa drugim umjetnostima, ali i sa životom i prirodom. A i ono što je najvažnije je ta komunikacija, znači sam ples je neverbalna komunikacija. Sa plesom pričamo pokretima, bilo da je to neka priča izmišljena, stvarna, improvizirana, ali ples je neverbalna umjetnost komunikacije. A sama komunikacija je vrlo važna u životu, i u školi i na poslu i za danas sutra, probijanje mladih ovoga u nekim odnosima i sa prijateljima i u obitelji i u zajednici i u svijetu. Tako da sam pokret i ples je stvarno važan bez obzira da li se bavimo plesom ili ne, odnosno pokreti. Evo sad sam malo ono otišao u taj neki drugi smjer, ali je stvarno važno povezati tu važnost suvremene plesne umjetnosti sa ostalim životno važnim stvarima u životu. Možemo li zapravo reći da upravo na taj način kroz ples možemo i sami o sebi nešto naučiti? Pa naravno da da, da učimo se. I razvijati se, pretpostavljamo. Pa da, da, je li osoba isto kad je tužna, depresivna, odmah stav osobe ovoga je drugačiji. Mislim, svi to znamo, ali ponekad nismo svjesni. Odnosi kako ono u plesu imamo osim tih nekih tehničkih stvari zagrijavanja, radimo na improvizaciji i na kontakt improvizaciji. Ono što je lijepo kod improvizacije je da je to ono, ja to kad objašnjavam djeci, improvizacija je ples iz mašte, znači ono što kad zažmirimo i zaželimo samo tijelo nam pleše. Tako da čini mi se da je to možda ovako i mladima i odraslima riječ plesna improvizacija možda bliža, a kontakt improvizacija je sama riječ, nije hrvatska, ali opet znači radi se o kontaktu dva tijela, dva plesača ili tri, tako da ovoga, i u pokretu, odnosno kontaktu dva tijela opet ima neke neverbalne komunikacije i nekog odnosa. I sad je tu opet ovoga pitanje, opet povezujemo sa životom, danas kontakt i dodir je skroz nešto drugo nego što je bio prije jednog, dva ili deset stoljeća, tako, a i on je važan, važan je u obitelji, u prijateljstvu, ono, sam dodir, tako da mi se čini da i mlade osobe ono, u tom povlačenju opet neki dodir od prijatelja ili obitelji puno znači, ali ponekad se ono i povlačimo od dodira. Tako da i sa kontakt improvizacijom opet osim tog nekog fizičkog plesnog užitka u plesanju i kretanju tijela sa partnerom, opet ovoga učimo da budemo spremni na taj dodir, bio on stvarno fizički ili vizualni, ali dodir, znate što mislim, da. Znamo, dodir koji znamo. Je stvarno ono važan, pogotovo u današnjim, ne znam, situacijama, kad je teško i mladima i odraslima, ali opet mi se nekako čini da ovako nekim zajedničkim projektima se učimo pozitivno i misliti i prijateljski razvijati i nove ideje s time, jer i kroz projekt će nastajati nove ideje i za projekt i za koreografiju završnu, a vjerujem da će mladi sve to odnijeti i ponijeti sa sobom u život, bilo da se bavili plesom ili ne, opet ovoga bit će im neka važna, čini mi se jedna vrijedna vrijednost snalaženje u današnjem svijetu. Snalaženje, da. Da. Mladi se, nažalost, bojim se, nedovoljno snalaze i vjerujem da im ovako nešto treba. Mislim da si ovo baš krasno, Melita, objasnila. Marina, jesi li ti poput mene, imaš li ritma i tona ili si, pardon, ja nemam uopće ritma i tona, kako ti stojiš po tom pitanju? Pa nemam baš sluha, možda bi se dao razvit da sam puno pjevala u životu, ali iskreno nisam, ali evo, meni je ovo bila predivna umjetnička perspektiva naše Melite. Ja se ne mogu staviti u tu poziciju jer sam primarno tehnički tip i
i po obrazovanju i po nekako svojim sklonostima, ali mislim da razumijem ovo. Zbilja mi je taj projekt nešto predivno. Ono, od kad sam došla i nekako više doživljavala, mada Melitu znam od prije, pratila sam njene predstave, ali sad i moram biti u nekom trenutku i na predstavama i na njenim radionicama. Htjela, ne htjela. I to mi je super, zato što imala sam iskreno totalno drugu viziju. To je ono što bih htjela da naši slušatelji, naši mladi slušatelji koje pozivamo u dobi od 15 do 25 godina također pokušaju, dođu, vide, jer sam sigurna da će im se svidjeti. To je tako... tako dobro, oni lete, oni su pozvani na njenim radionicama da nauče stvarno nešto o svom tijelu i da se u onom da se u tom pozivu nađu i pokušaju se, možda je grubo reći, socijalizirati. Ovaj projekt je usmjeren na socijalizaciju, na pomoć i tako, međutim upravo je to ono što ne bismo htjeli da doživljavaju kao nešto strogo i nešto nego vjerojatno spontano da se... nego da dođu i vide koliko to zapravo može biti strašno zabavno, strašno fora i ono baš za mlade, baš za mlade. Melita, imali smijeha na radionicama? A, puno smijeha ima puno smijeha. Događali se da netko nekome na nogu stane? Da. Pa to je ono, se dešava upravo kod tih nekih tehničkih plesnih zadataka kada ono kopiramo, evo u ovom slučaju mene kao voditeljicu, učiteljicu, ali kod te ono kreativnosti plesne improvizacije to se ne dešava. Ali bi ovoga još samo nadodala što se tiče samog programa od 9 mjeseci, znači imamo razne radionice, rekla sam ono tehničke, suvremenog plesa, improvizacije, kontakt improvizacije, povezujemo pokret sa glazbenim instrumentima, što je isto vrlo važno, tako da se ne oslanjamo na ovu glazbu za ples koju slušaju mladi ili recimo koju preferiram ja, već ili na autorsku glazbu koja je isključivo, ne znam, namijenjena za pojedini cilj kretanja, ali ono što je stvarno sjajno da smo u ovom projektu, kroz ovaj projekt, mogli nabaviti i udaraljkaške instrumente koji su stvarno važni i za razvijanje sluha, ali ono, povezanost zvuka, glazbe i pokreta. Ovo je zapravo odlična kombinacija nekoliko elemenata. Da, baš sve da, povezuje. Da. A imate li vi, curke, još nešto da se događa uskoro da nam najavite? Možda nešto što možemo posjetiti, pogledati? Pa što se tiče suvremenog plesa, super je, evo, ono, peti je mjesec, ali već do sada su korisnici radionica i plesnih i likovnih. Bili smo na plesnoj predstavi Alice u sklopu Karlovac Dance Festivala, a također smo u Zagrebu posjetili platformu, odnosno bivša platforma Mladi koreografa, to je jedan festival plesa koji se održava u Zagrebu. I također najavljujemo, evo, korisnici mladi će ići na tjedan suvremenog plesa u Zagreb. To je najstariji i najvažniji festival suvremenog plesa u Hrvatskoj, 35. godina je što se održava i takve predstave jednostavno nemaju mogućnost doći u Karlovac, ali evo, naši mladi korisnici 12.6. svi zajedno idemo na plesnu predstavu u sklopu tjedna suvremenog plesa koja će se održati u Zagrebačkom kazalištu mladih. Izvrsno. Također, ono što je ostvareno do sada, imali smo gosta umjetnika Roberta Šimraka i ono što se planira je likovna kolonija s gostom umjetnikom i posjeta izložbe slike Roberta Šimraka
Ideja kaosa u galeriji Vjekoslav Karas. I to je to zapravo što se sada u skorije vrijeme događa, jel tako? Tako je, odlično, da. Curke, nažalost vrijeme nam je isteklo, ja imam još puno pitanja, ali nadam se da ćemo se opet imati priliku čuti na jesen, da ćemo moći malo više o tome ispričati, možda me primite u svoju grupu Prekveze, ali dobro, o tome ćemo nekom drugom prilikom. Dragi slušatelji, još jedan put ponavljam, bile su s nama Melita i Marina iz Free Dance-a Karlovac i pričali su o, ono što smo zaboravili napomenuti, besplatnim radionicama za mlade od 15-25 godina, tako da eto ovim putem sve vas pozivamo da se priključite projektu Otisnuti pokreti i da plešete s curkama ili zbrajate te izrađujete tablice, naravno. Cure, hvala još jedan put što ste došli u emisiju. Dragi slušatelji, slušali ste naravno Mladi u centru. Ja sam Roža i čujemo se opet za 7 dana. Ekipa, bok. Cure, hvala. Hvala na gostovanju. Mladi u centru i Trend Radio.